Dobro večer, poštovani gledatelji. Upravo počinje dnevnik Plave Vinkovačke televizije. Tijekom terenskih istraživanja u Marincima danas pronađeni posmrtni ostaci 4 osobe. Ekshumirani posmrtni ostaci bit će prevezeni na Zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku u Zagrebu radi daljnje obrade i identifikacije. Doktorica Mirjana Semenić-Rutko zajedno s 40-ak članova Vukovarske organizacije Bandić Milan 365 stranke Rada i solidarnosti prešla u redove Hrvatske konzervativne stranke. Đeletovci su seoska prijestolnica 2019. Sinoć upriličena završna svečanost istoimenog projekta vrijednog 150.000 kuna, čija je provedba trajala tijekom cijele prošle godine. Na izvještajnoj skupštini pčelarske udruge Vukovar 91 članstvu predstavljeno sve učinjeno u prošloj godini, u kojoj je između ostalog zabilježena i izvrsna suradnja s vukovarskim vrtićima i školama. Svečano otvorene nove prostorije udruge veterana oklopne vojne 5. gardijske brigade Sokolovi u okviru programa upriličena i prigodna izložba ratnih fotografija. U Antinu povodom svetkovine Svetog Antuna Pustinjaka održano crkveno pučko pjevanje svecima u tradicijskom zimskom spremanju. U Marincima su danas tijekom terenskih istraživanja koja se provode u okviru potrage za osobama nestalim u Domovinskom ratu pronađeni posmrtni ostaci 4 osobe. Ekshumirani posmrtni ostaci bit će prevezeni na Zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku u Zagrebu radi daljnje obrade i identifikacije. Uprava za zatočene i nestale nastavlja s provedbom istraživanja na lokacijama za koje prikupljena saznanja ukazuju da su moguća mjesta prikrivenih grobnica iz Domovinskog rata, priopćilo je Ministarstvo hrvatskih branitelja. Inače, Hrvatska još uvijek traga za 1872 osobe nestale u Domovinskom ratu, pri čemu je najviše osoba, njih 530, s područja Vukovarsko-srijemske županije. Milan Bandić u laganoj je silaznoj putanji. Politički život zagrebačkog gradonačelnika i predsjednika Bandić Milan 365 stranke Rada i solidarnosti čini se nije više cvjetna livada. HDZ ga se, takav je dojam prema nekim manevrima koji su evidentirani na hrvatskoj političkoj sceni, želi riješiti. Prije 10-ak dana ostaje bez jednog saborskog žetončića. Klub zastupnika stranke koju predsjeda naime napustila je Ana Komparić-Devčić, a ove subote ostao je i bez kompletne gradske organizacije u Vukovaru koja je predvođena doktoricom Mirjanom Semenić-Rutko, prešla u redove Hrvatske konzervativne stranke. Doktorica Mirjana Semenić-Rutko i 40-ak članova Vukovarske organizacije Bandić Milan 365 stranke Rada i solidarnosti prelaskom u redove Hrvatske konzervativne stranke izmamila je osmijehe na lice konzervativaca. S ovim činom smo samo potvrdili da smo uistinu druga opcija u gradu Vukovara, Vukovaru sa snažnom tendencijom rasta kako u članstvu, tako i simpatizerima. Doktorica Semenić-Rutko u ljeto 2015. prešla je iz Hrvatske demokratske zajednice u Bandićevu stranku, iz koje je pak danas zajedno s preostalim članovima Vukovarskog ogranka pristupila hrvatskim konzervativcima. Prepoznali smo rad i djelovanje stranke Hrvatska konzervativna stranka, stranke koja raste i u svom radu je usmjerena prema razvoju Vukovara, Slavonije i Hrvatske. U tom svjetlu su članovi gradske organizacije Vukovar Bandić Milan 365 stranke Rada i solidarnosti donijeli zajedničku odluku o prelasku u stranku Hrvatska konzervativna stranka i zajedničkoj platformi Suverenisti. Reakcija Milana Bandića na novo nastale okolnosti na vukovarskoj političkoj sceni još nije zabilježena, ali prilično je izvjesno da je njegovo raspoloženje dijametralno suprotno onome predsjednika HKS-a. Dolaskom doktorice Mirjane Semenić-Rutko, dolaskom svih njenih dosadašnjih članova, njih 40-ak, mi nismo dobili samo na kvantiteti, nego ono što je jako bitno, na kvaliteti. I dobivamo, znači, i širimo svoje djelovanje u nekim područjima gdje smo do sada bili nešto tanji i vjerujemo da će se i doktorica izuzetno dobro uklopiti u novoj sredini. Pavliček je naglasio i to da ovaj politički transfer predstavlja dodatni zamah kako za HKS, tako i za platformu Hrvatskih suverenista koji se ambiciozno pripremaju za nadolazeće parlamentarne izbore.
Đeletovci su seoska prijestolnica 2019. godine. Sinoć je upriličena završna svečanost istoimenog projekta Seoska prijestolnica, čija je provedba trajala tijekom cijele prošle godine. Riječ je o projektu vrijednom 150.000 kuna u kojem su sudjelovale sve đeletovačke udruge. Inače, hvale vrijedan projekt Seoska prijestolnica pokrenula je Vukovarsko-srijemska županija s ciljem oživljavanja i promocije malih ruralnih sredina. Prema popisu stanovništva iz 2011. Đeletovci imaju 511 žitelja, no u međuvremenu broj stanovnika ovog naselja u sastavu općine Njemci zasigurno je i smanjen. No unatoč tome, Đeletovci žive punim plućima kroz rad svojih udruga. Sve udruge mjesta Đeletovci, kojih ima 6, Lovačko društvo, DVD, Kut Grančica Đeletovci, Elektus, Udruga penzionera, Lovci i svi ostali mještani dobre volje koji su se htjeli uključiti da nam pomognu da što bolje organiziramo to, da što bolje provedemo u djelo, da okupimo svu našu djecu. Svi oni sudjelovali su u raznim aktivnostima. Odigravanje bele, takmičenje u beli ovdje, pa onda je jahače, organizacija doček jahačkih skupina kroz selo gdje se dočekaju, gdje mještani prirede. Nasjeće se malo mezice, malo kolača domaćih, tako kao rakijica, nešto toplo. Glavna zadaća im je bila, kako kažu, pokretanje kulturnih, sportskih i društvenih aktivnosti kojima se želi naglasiti bogatstvo koje ima hrvatsko malo selo. Poseban naglasak su ističu stavili na mlade, kako bi jednoga dana i oni nastavili stopama tradicije svojih starijih sumještana. Na početku je bilo zahtjevno pridobiti mladež da se priključe ovakvim aktivnostima iz razloga što su djeca danas više vezana za kuću, više su vezana za računala, mobitele, ali moram priznati da kako je to krenulo, mladi su sve više, jedni drugima su ono prenosili, možemo, priključite se, dođite, i to je bio i cilj. Kako bi moglo sudjelovati u projektu Seoske prijestolnice, mjesto mora imati manje od 1000 stanovnika i ne može biti nositeljem lokalne vlasti na prostoru Vukovarsko-srijemske županije. Ovim projektom vrijednim 150.000 kuna želja je županijskih vlasti oživjeti male ruralne sredine te osnažiti civilno društvo. Ovo znači da u onom segmentu ljudskog potencijala i ljudske aktivnosti je se jako puno napravilo. Znači, ali Đeletovci su i bez toga poznati po jednoj složnosti i po aktivnosti njihovih udruga i oni se to bez problema odradili na zadovoljstvo njihovo i svih nas. Iako je riječ o malom naselju, upomalo, kako i sami naglašavaju, zapostavljenom graničnom području Lijepe naše, ovim projektom dodaju, željelo se pokazati kako su Đeletovci itekako važan biser srijemskog kraja. Ono što mene raduje, Đeletovci se od treći kao seoska prijestolnica pokazalo da ipak imaju mladost. Druga sela prije njih su nekako se više bazirala na srednjoj generaciji, starijima, neki čin zahvale, čin odanosti, čin tradiciji, folkloru, dok evo Đeletovci su više vezali, su mladost, mene to posebno raduje. Evo. Dakle, ne daju priznati da su malo selo. Ako je suditi po broju aktivnosti i događanja u koje su stanovnici Đeletovaca utkali svoju ljubav, volju i energiju, može se zaključiti kako srijemski inat još uvijek živi u mještanima ovog kraja. Laskav je pitet seoske prijestolnice, Đeletovčani su definitivno opravdali i mogu na to biti opravdano ponosni. Još jednom čestitamo. A čestitke zaslužuju i članovi pčelarske udruge Vukovar 91 na svemu učinjenom u prošloj godini, u kojoj je između ostalog kroz akcije Med za najmlađe i doček gostiju na brzu ruku zabilježena izvrsna suradnja s vukovarskim vrtićima i školama. Udruga pčelara Vukovar 91 osnovana je 2002. godine i trenutno broji 54 člana. Velika većina nazočila je izvještajnoj skupštini na kojoj je predstavljen rad udruge u prošloj kalendarskoj godini. Težište rada u protekle godinu dana bilo je, znači, na organizaciji odlaska na sajam u Gudovec, zatim organizaciji, znači, suradnje sa vrtićima i sa školama na području grada Vukovara pod nazivom, znači, Med za najmlađe. Ovom akcijom udruga je omogućila svakodnevnu dostupnost meda vukovarskim mališanima. Naglašeno je kako uvođenjem zdrave prehrane u dječje vrtiće i škole trenutno 800 djece konzumira ovu namirnicu, a vodi se i statistika koliko djece manje dana izostaju zbog viroze i prehlade, otkako je započela ova hvale vrijedna akcija. Ono što moram reći, što su odgojitelji u tim prvim mjesec dana morali poticati, sada djeca, ukoliko odgojiteljice zaborave, potiču odgojitelje. Zaista nešto što treba nastaviti i vjerujem da ćemo i u buduće surađivati.
Udruga pčelara Vukovar 91 vodi brigu i o sigurnosti djece tijekom akcije Med za najmlađe. Vodimo računa o tome, napravili smo drvena postolja za škole kako ne bi moglo doći do razbijanja polica, znači kako bi djeca sigurno konzumirala med. Jedan od odrađenih projekata je i doček gostiju na brzu ruku. To je znači sa rasklopivim i sklopivim policama sa koje mi možemo dočekati goste u koje doba dana oni žele i na kojem mjestu u našem gradu oni to žele. Vrste meda koji proizvode vukovarski pčelari su med od uljane repice, bagrema, suncokreta i kestena. Trenutno raspolažu s oko 3200 košnica, no itekako brinu o tome koliko će košnica imati nakon prolaska zimskog razdoblja koji predstavlja problem za pčelare. Vidjeli ste sami koliko klimatske promjene utječu, znači, na pomor pčela, ali jednostavno gledajte, to je naša stvarnost i mi se s tim moramo nositi i to je to. Nama je znači zadaća da svake godine organiziramo čim više edukativnih predavanja kako bi svi naši članovi mogli pratiti nove trendove u pčelarstvu, odnosno kako bi se mogli nositi sa takvom problematikom. U svemu tome naglašavaju neizostajeni pomoć grada Vukovara i Vukovarsko-srijemske županije već šestu godinu za redom kroz poticajne mjere poljoprivrednicima. Svake godine su upravo pčelari oni koji najviše poticajnih mjera iskoriste, što pokazuje da se u gradu Vukovaru može proizvesti kvalitetan med i što stvara naravno dodanu vrijednost za naš grad i novu turističku ponudu u gradu Vukovaru. U bliskoj budućnosti pčelari udruge Vukovar 91 planiraju gradnju točionice meda koja će im, kako kažu, uvelike olakšati poslovanje. Veliki problem im je dodaju jeftini med na policama hrvatskih trgovina koji smatraju nelojalnom konkurencijom domaćem izvornom medu. Uz prisustvo mnogobrojnih uzvanika te velikog broja ratnih veterana grada Vinkovaca, članovi udruge veterana oklopne bojne 5. gardijske brigade Sokolovi svečano su otvorili nove prostorije svoje udruge. Svečanost je održana na adresi Ivana Gorana Kovačića 69, na kojoj će udruga u buduće djelovati. Ovom prigodom predstavljena je i prigodna izložba ratnih fotografija oklopne bojne i njezinih pripadnika nastalih tijekom Domovinskog rata. U cilju očuvanja uspomene na domovinski rat i djelovanje oklopne bojne 5. gardijske brigade Sokolovi, članovi udruge svečano su otvorili nove prostorije u gradu na Bosutu za brojne aktivnosti koje članovi provode i tek imaju namjeru provesti. Ovo je kruna našeg grada, četverogodišnjeg grada. To je ono što smo priželjkivali, ostvarilo se našim trudom, zalaganjem, posebice svih ovih momaka, mojih suboraca, upravnog odbora, udruge. Otvorenjem novih prostora članovi se na ovaj način žele prisjetiti hrvatskih branitelja te odati počast borcima čiji su životi ugrađeni u temelje slobodne i neovisne Republike Hrvatske. Sve ove 4 godine mi nastojimo da njegujemo vrijednosti Domovinskog rata. Mislim da su to naši suborci koji su poginuli, da su zaslužili. I ovo je danas njima, ajmo reći, u počast. Podsjetimo, oklopna bojna 5. gardijske brigade Sokolovi vodila je legendarne bitke u Domovinskom ratu. Uz velika odricanja vodila je čisti pobjednički rat te dala u vidu svojih poginulih pripadnika žrtvu za sve ono što imamo danas. Ta bojna je se nalazila na širem području ove Slavonije. Obavljala je funkcije sve po zadaćama koje je dobila. Bio je od uporišta do moralne potpore i sve što se tražilo od njih. Dečki su radili sve kako treba. U sklopu programa održana je prigodna izložba ratnih fotografija, oklopne bojne i njenih pripadnika nastalih tijekom Domovinskog rata. Ovdje će biti stalni postav. To je znači stalni postav. Ovo je ujedno i spomen soba. Ovdje ćete moći vidjeti ovdje na ovom panovu da su imena 5 poginulih pripadnika naših tenkista Adama Divića, Ivana Henta, Tomislava Đurišića, Predraga Faraga i Vladimira Prevega. To su dečki koji su poginuli za domovinu i mi koji smo ostali iza njih moramo to cijeniti i ne smijemo zaboraviti. Nakon svečanog otvorenja uslijedila je i prigodna zakuska uz druženje i prisjećanje svih branitelja koji su ugradili svoje živote u temelje samostalne Hrvatske. U Antinu je povodom svetkovine svetog Antuna Pustinjaka održano crkveno pučko pjevanje svecima u tradicijskom zimskom spremanju. Nastupilo je 6 pjevačkih skupina iz Lipovca, Kanjiže, Bucanjevaca, Sikirevaca i Tordinaca, a program je završio proglašenjem najljepše odjevene snaše, cure i baje.
Tradicijsko zimsko spremanje u Antinu ove godine dobilo je novo ruho. Uveli smo ove godine smotru crkveno pučko pjevanje svecima. Znači svaka grupa koja dođe iz svog sela pjeva svom zaštitnu, a jednu crkvenu. I odlučili smo se isto u vezi te tradicije da prikažemo najbolje odjevenu curu s našoj baju. U crkvenom pučkom pjevanju svecima sudjelovalo je 5 ženskih pjevačkih skupina iz Lipovca, Kaniže, Bocanjevaca i Sikirevaca, te muška pjevačka skupina Paorija iz Tordinaca. Vječna slava Trojstvu svetom, nek se ori cijelim svijetom. Dok su pjevačke skupine pjevale svecima, stručna je komisija procjenjivala njihove zimske oprave, od materijala, cipela, držanja, do onoga što drže u rukama. Sve su to važni segmenti pri ocjenjivanju tradicijskog zimskog spremanja. Proglašen sam najboljim bajem zato što sam malo drugačije obučen. Imam na sebi ovu aljenu, to se kod nas zvalo aljena i karakterišuje baš za zimsko spremanje. I na sebi još imam košulju, što mi kažemo stan, i dole gaće koje su rađene pripletom i raspletom. Najljepša cura predstavila je nošnju zapadnog brodskog Posavlja. Najsvečaniju zimsku nošnju koju su cure tada nosile nije obukla prvi put. Čuvanjem tradicije bavi se godinama. Kod nas i u kući se dosta bavi folklorom. Naslijedila sam i od jedne i druge bake i dide ljubav prema tome, pa nastojimo živjeti prema tome i dalje. Sikerevko, curo mlada, lipa iza sita, kud god kreneš, budi uzor šokačkoga svita. Titula najljepše snaše otišla je pak u Sikirevce, upravo zbog tradicijske zimske oprave s vrlo zanimljivim rupcem na glavi, zlatom vezanom šamijom koje su nosile samo snaše. To je još od naših mama i od baka, jer se mame još nose tako slavonski. Narodne nošnje stare više od 150 godina prava su rijetkost, no upravo su se u Antinu mogle vidjeti. I to zahvaljujući čuvarima tradicije, sudionicima ove nadaleko poznate smotre, bajama, curama i snašama. Ponos traje na ono što smo mi 20 godina radili. Sačuvali smo zimsko tradicijsko odjevanje, prikazali smo aljine, bunde, sačuvali smo jedno blago. Broj sudionika iz godine u godinu sve je veći, a cilj je svima isti – sačuvati tradiciju i običaje Antina, ali i cijele Slavonije i Baranje. I potkraj dnevnika iznova podsjećamo na ono najvažnije iz ove subote. Tijekom terenskih istraživanja u Marincima danas pronađeni posmrtni ostaci 4 osobe. Ekshumirani posmrtni ostaci bit će prevezeni na Zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku u Zagrebu radi daljnje obrade i identifikacije. Doktorica Mirjana Semenić-Rutko zajedno s 40-ak članova vukovarske organizacije Bandić Milan 365 stranke Rada i Solidarnosti prešla u redove Hrvatske konzervativne stranke. Đeletovci su seoska prijestolnica 2019. Sinoć upriličena završna svečanost istoimenog projekta vrijednog 150.000 kuna, čija je provedba trajala tijekom cijele prošle godine. Na izvještajnoj skupštini pčelarske udruge Vukovar 91 članstvu predstavljeno sve učinjeno u prošloj godini, u kojoj je između ostalog zabilježena i izvrsna suradnja s vukovarskim vrtićima i školama. Svečano otvorene nove prostorije Udruge veterana oklopne bojne 5. gardijske brigade Sokolovi u okviru programa upriličena i prigodna izložba ratnih fotografija. U Antinu povodom svetkovine Svetog Antuna Pustinjaka održano crkveno pučko pjevanje svecima u tradicijskom zimskom spremanju. I dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke i doviđenja do sutra.